Dobar dan svima, dobrodošli u Gradski vrt. Evo danas imamo, osim utakmice koja nam je jako važna između Osijeka i Hajduka, imamo dvije dobre vijesti. Prva je da je Nike odlučio, osim što, kao što znate, imamo na godinu dana smo bili potpisali ugovor sa Nikeom, sad je ovo produženje na 4 godine, što nam je jako važno jer jedna velika korporacija kao što je Nike je preuzela, prepoznala zapravo naš slogan kojim smo krenuli, a to je pokrenimo grad i Osijek navija za Osijek i tu neku našu pozitivnu priču. Samim tim ćemo i danas i potpisati nastavak te suradnje. Osim toga, druga dobra vijest je da austrijska firma Strabag, za koju ste svi dobro upoznati, ono što je predsjednik prije 6 mjeseci najavio, je, danas nemamo predstavnike ovdje Strabaga, ali smo potpisali ugovor prošli tjedan, pa smo tako htjeli na današnji način to obznaniti svima. Kada dođu predstavnici ovdje, onda ćemo napraviti jednu posebnu svečanost vezanu za Strabag, jer je u pitanju je 2 milijuna kuna koje će samo ove sezone dati Strabag, a očekujemo i nastavak iduće godine. Velika mi je čast pozdraviti NK Osijek kao novog člana velike Nikeve sportske obitelji. Rad trenutne uprave i ulaganje u klub su nas ponukali da potpišemo novi, još jači ugovor zajedno sa našim partnerom Ferivi Sportom i da se vežemo uz klub. Znači, ne samo da će klub postizati dobre uspjehe, nego će biti i vrhunski obučen u sljedeće 4 godine. U ime Ferivija želim se zahvaliti svima i Osijeku i Nikeu što su prepoznali nas kao partnera da zajedno nastavimo ovaj put NK Osijeka i da uspješnu suradnju nastavimo i siguran sam da ćemo i NK Osijek i Ferivi i Nike rasti uz ovaj projekat. Pokrenimo grad. Hvala lijepo.